Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Preljep stih. Od Siline majke Meral. I pazi kćeri kome se povjeravaš. Pazi kome kazuješ o uspjehu svom. Pazi s kim dijeliš trenutke sreći. Nije svako srce dobro namjerno. Ne raduj se, iako ćeš s druge strane vidjeti osmijeh. Često krije uzdah. Jedan uzdah, dušo majkina, zna promijeniti sve. I nije svako prijatelj. Svoje radosti o uspješnom završetku, bilo kojeg napretka, napretku na poslu, pronađenoj ljubavi, ne kazuj svakomi. Tako mi uzvišenog Allaha bit ćeš sretnija. Veliki pozdrav.